ne znam sluša li Ivica Puljak ono što ja govorim. Mnogi slušaju i neki su se čak i javili, žulja ih naravno ono što govorim. Činjenica je da me poslušao u onome što sam tvrdio. Naime, postaje nesnosno da 30% ljudi koji se turizmićem bave, 70% ljudi ugrožavaju jer ti ljudi ne mogu normalno živjeti on je donio poprilično radikalno, odnosno izglasat će, jer ima većinu i vaš ga brige, dakle bez problema će to provesti, e, radikalne mjere suzbijanja sveopće kaosa i nereda u centru Splita. Tekst koji sam pročitao je još garniran i videom gdje je netko uzao kameru i u cugu ide kroz ulicu. To su nesnosne količine štekata bankomata, šankomata, ledomata, oni burgeri koji prodaju tu fast food hranu, svi imaju nekakve stolce na ulici, e, tende, dakle nezakonito. Na tim štekatima ne prodaje se ništa vrijedno, do nekakvih ženskih torbica, žnjog klase, dresića, nogometnih ekipa i one papuče plastične za kupanje. Sve to je Ivica Puljak odlučio ukloniti. Jedino što možda nije ok, kaže one štrikovi za veš će se ukloniti, tog je uvijek bilo na Mediteranu. Sve ovo drugo je naprosto nasilje nad normalnim životom ljudi, kažem, koji se tim turizmićem ne bave. On će micati klime sa zidova staroga grada i maknut će one željezne, jeli, škure koji služe kao zaštita protiv provale, ali su neprimjereni centru grada i Dioklecijanovoj palači gdje su poslagali stolove i stolce opet nelegalno i nezakonito. Naravno da se javio šef ceha ugostitelja, ali naravno da se uvijek radi pritisak jer su to ljudi koji imaju interes njima nije interes da se uvodi red, nego da je nered i kaos, jer onda oni zarađuju, a vrlo je upitno koliko zapravo pridonose, koliko poreza, prireza ovoga ili onoga plaćaju. Naravno da će to izazvati silne otpore, ali velim puljak ima većinu, on se ne mora bojati da će se dogoditi nešto zbog čega će ugroziti njegovu vlast. Ali je zaista i neovisno o tome, dakle on ipak pokazuje da jedan gradonačelnik ne mora stalno podilaziti manjini da bi ta manjina za njega glasala, jer će glasati većina. Jer će odahnuti svi oni kojima je dosta prebukiranih gradova. Ja to neprestano ponavljam. Od nedostatka parkirališta, od benzina automobila koji smrdi na sve strane od toga da smo imali redukciju vode jer je bila suša, mi ne možemo progutati tu silnu raju koja dolazi, ali to su turisti desete lige, oni ne ostavljaju milijarde. I što je najgore u nedostatku bilo čega drugoga, mi forsiramo turizam na turizam. Vi znate da ja živim u Puli. Kaldnerova ulica znači Puležani, drugi neće, ali vas uvjeravam da je to kratka ulica, ali u centru centara Pule. U toj kratkoj ulici ima 26 različitih lokala. Dakle, od restorana jedno 10 minimum, a mislim da ih ima više, pa do razno raznih tih džinđi sa e, tim dresićima. Dakle, ništa od nivoa te suvenirnice koje imamo, to nije nekak, nešto originalno, to su sve nekakva bofl roba. Sve dakle je usmjereno kada se terorazrednom turizmu koji nas guši jer ne možemo živjeti. Ja sam upozoravao i svaki dan ću o tome govoriti. Dakle, kad dođe sezona, ide se sa ciljem da se od četvrtog mjeseca sredine pa do negdje pod kraj devetog mjeseca maksimalno otme turistima novac. Rezultat toga je da u trgovinama su cijene, dakle u običnim trgovinama su cijene duplo više nego u Zagrebu. Da je Merkat, dakle tržnica u Puli, tri puta skuplja nego što je u Zagrebu. I onda se događa to da kad završi turistička sezona niko ne vraća cijene na normalu, nego te cijene ostaju enormno visoke i ljudi su definitivno ugroženi. Jer mi vrlo dobro znamo kako se u Hrvatskoj živi, kako žive razni umirovljenici. Lako je onom ko ima para pa sjedne u auto, pa će otići u 500 trgovinskih centara, koje su naslagali po okolici gradova, i kupiti robu. Ali onaj ko to nema, ko je star, ko nema auto, on mora se poslužiti trgovinom i enormnim cijenama. Zato kažem, ako Puljak provede ovo, ja apsolutno, iako nisam stanovnik Splita, apsolutno ga podržavam, jer vidjevši onaj video, pa to se ne može prolaziti ulicom, pa čekajte ljudi, pa mi imamo pravo prolaziti svojim gradovima gdje smo rođeni, ne možete vi okupirati sve živo, i parkirališta, i sve ulice, trotoare, sve je zablokirano, ne može se normalno prolaziti. Svaka čast ali molim lijepo, idemo nešto delat. Idemo razmišljati o ekonomiji, idemo otvoriti tvornice, neka ljudi rade. Ko će ono živjeti, kakva je to država koja može živjeti od turizmića gdje se četiri mjeseca radi i da svi zarade toliko da godinu dana, odnosno osam sljedećih mjeseci ne moraju raditi. Pa to prije svega nije normalno, nije prirodno i nije ni pošteno u krajnjoj liniji pošteno radi 12 mjeseci godišnje i točno da se zna gdje što i ko radi i kakvu korist donosi društvu. U suprotnom, kažem, poješće nas kaos koji smo sami sebi svojom nesposobnošću prije svega priredili.